Kažu da je ukinuta Superliga, da se neće igrati. E pa lažu vas, ja vam mogu navesti barem jednu utakmicu koja će se danas igrati, a da je iz te Superlige i Super HNL lige. Pozdrav ekipa i dobrodošli na ovaj video na Loptar 403 kanalu. Danas pričamo o super velikom derbiju Super HNL lige, igraju Dinamo i Osijek. Možda najbitnija utakmica HNL-a u zadnjih, pa ne znam koliko godina, ali zadnjih 3, 4, 5 godina sigurno. Utakmica u nikad zanimljivijem prvenstvu koja sve može vjerojatno zakomplicirati, ali i razjasniti nam neke stvari. Prije nego se prebacimo na samu temu videa, na samu analizu utakmice, ostavite like, pretplatite se na kanal ako još niste, imate linkove od Discorda i Instagrama u opisu. Ako želite možete postati članovi kanala ako želite dodatno podržati moj rad. A mi se sad bacamo na analizu utakmice. Prije svega prijenos utakmice na Areni Sport 3. Ako to nemate, opet navodim, imate tutorial kako gledati utakmice ako još netko ne zna, ako je netko to propustio na kanalu pa možete to pogledati. Ako imate kakvih problema slobodno se javite u komentarima na Instagram. Dakle, derbi danas počinje, odnosno večeras, od 20 sati i 30 minuta. Igra se u Osijekovom gradskom vrtu. Derbi je to vjerojatno nikad jačeg Dinama u ovo moderno vrijeme, možda i sve ukupno i definitivno nikad jačeg Osijeka. Kruna je to možda sezone HNL-a kakvu ćemo sigurno još dugo pamtiti, koja je bila brutalna i još imamo 6 kola do kraja, pa i više nekima je naravno da je utakmica. Derbi je to dvije najbolje obrane i skoro pa dva najbolja napada. Derbi je to zasigurno dva najbolja napadača lige, dva najbolja golmana lige, a možemo do sutra nabrajati. Za početak će riječ imati treneri iz ovog derbija, da vidimo kako su oni najavili ovaj susret. Prvo ćemo naravno dati prednost domaćinu, Nenadu Bjelici. Pripremamo se kao i za svakog drugog protivnika, ništa posebno. Kao i moji igrači, motiviran sam pobjediti. A je li to protiv Slaven Belupa, Hajduka ili Dinama, i nema velike razlike. Jasno da su bodovi vrlo važni, ali ništa neće biti riješeno nakon derbija, jer ćemo morati pobjeđivati i poslije srijede. Uopće ne opterećujem ekipu s ničim posebnim, želim da se dečki fokusiraju na svoje zadatke i daju svoj maksimum igrom protiv najbolje momčadi u Hrvatskoj koja je ostvarila povijesni rezultat Dinama u Europi. Međutim, prethodne utakmice koje smo odigrali s Dinamom su pokazale da se s njima možemo nositi. Vjerujem da ćemo i sutra biti na visini zadatka i doći do nova 3 boda. Nakon toga osvrnuo se na Dinamov gust raspored. Svježi smo od njih, to je sigurno, oni su imali europske utakmice i neke zaostatke iz HNL-a, ali Dinamo ima širok kadar i velike mogućnosti rotacije, tako da ovih 90 minuta to nije naša prednost. Očekujem tešku i tvrdu utakmicu, vjerujem sa sretnim završetkom za nas, vjerujem da ćemo se prezentirati dobrom igrom, agresivnošću i disciplinom, kao što vjerujem i da možemo biti bolji od njih. Osijek je isto moćan, jako dobar, u odličnoj seriji i s puno samopouzdanja. Ne vidim nijedan razlog zbog čega i ove puta ne bismo pokazali pravo lice kao što je prije nekoliko dana bilo u Splitu. Njegov kolega sa druge strane na drugoj klupi, Damir Krznar, kaže ovako, citiram sad dio u kojem se on osvrnuo na momčad Osijeka. Izuzetno su stabilna momčad, znaju igrati na rezultat, primaju jako malo golova. Defenzivno su stabilni, a ispred imaju killera kakav je Mieres. Vrlo su zasluženo na poziciji na kojoj jesu. Mi vjerujemo da smo za jednu nijansu bolja momčad, ali to moramo potvrditi na terenu. U velikom su zanosu imaju gard pobjednika, a mi smo navikli na velike utakmice i teške situacije. Također je istaknuo da ga jako veseli što je Osijek tako snažan. Veseli nas izuzetno dobar Osijek ove godine i što nam stvaraju pritisak iz utakmice u utakmicu, jer to i nas tjera na nešto najbolje. Sigurno će to biti srast trenutno dva najbolja kluba u Hrvatskoj, nadam se da će biti lijepa utakmica bez obzira na važnost i naravno našoj pobjedi. Ne očekujemo da će u slučaju da pobijedimo Osijek sve dalje biti lagano, tu su Hajduk, Rijeka i Gorica i još puno teških utakmica, morat ćemo biti ozbiljniji, studiozni i vrlo raspoloženi do samoga kraja. Eto toliko od izjava trenera, pa mi sad ajmo odmah prebaciti na kadrovske probleme, odnosno ko raspolaže kime. Što se tiče Dinama, nema već dulje vrijeme ozlijeđenog Moharamija. U prošlom kolu crni karton dobio je Robbie Barton, pa niti njega neće biti ovo kolo, a Mario Gavranović još nije spreman. Odnosno, nije na maksimumu, nije se skroz oporavio od ozljede. To možemo reći i za Bruno Petkovića koji je u nešto boljem stanju i koji će vjerujem igrati. Ali tu se nameće jedan problem do kojeg ćemo se dotaknuti malo kasnije. To se tiče Osijeka, njima u kadru nema ozlijeđenih
stoperskog dvojica Karo i Guti, te kartoniranog Vedrana Jugovića. Kao što smo čuli, izjave oba trenera čeka nas tvrda, teška, prava muška utakmica bez puno pravih šansi. Tako je bilo i u prošlom i u pretprošlom susretu, onaj sa početka sezone ne možemo uzeti jer su to bili apsolutno neki drugi Dinamo i Osijek, neposloženi Dinamo i Osijek bez Bjelice, koji se još poslagivao, koji je još tražio rješenja u napadu jer nije imao napadača i slično. No ovdje oba kluba idu igrati dosta čvrsto, ne na neku preveliku ljepotu, tako da ono što sigurno garantiramo je da nećemo umirati od ljepote, ali čeka nas stvarno ogromna utakmica. Rekli smo neće biti puno šansi, pa će jako bitno biti da Petkovići Mjerez budu raspoloženi ukoliko će htjeti tresti protivničke mreže. Osijek je ove sezone 29 utakmica primio samo 21 gol, a Dinamo je u 28 utakmica primio 23 pogodaka. Oba kluba imaju odlične vratare i čvrsto i lijepo posložene defanzivne redove. Zato će izuzetno bitan biti taj duel Petković protiv Mjereza. S jedne strane je prekaljeni igrač Petković koji je davno prerasao HNL, ali u zadnje vrijeme igra toplo hladno, pogotovo zato jer ga muči ozljeda i kao da ga psihički nešto blokira. Znamo da kad je on na maksimu, da je on puno dalje od HNL-a, da je u reprezentaciji jedan od glavnih igrača. No, trenutno ga muči ozljeda ramena i sigurno da kad te boli rame i kad igraš nogomet, svi vi koji ste bilo kad imali nekakvu malu ozljedu pa taman da malo boli i ako igrate na terenu cijelo vrijeme razmišljate o tome, morate paziti kako se krećete, kako skačete i slično. Siguran sam da Petković neće ići 100% svaki duel, zato jer jednostavno ne smije jer bi se moglo dogoditi da mu iskoči rame, vjerujem da on neće htjeti to riskirati radi jedne utakmice. Vidjeli smo i protiv Villareala i protiv Istre da se u nekim segmentima igre jednostavno morao štedjeti i da nije mogao to, a niti da nije smio to. Tako da će on danas trebati pokušati svojom kvalitetom, svojim znanjem i svojim velikim iskustvom, pokušati raditi ono što je najbolje, primiti loptu, zadržati, odigrati drugome i naravno naći se u šanci za postići pogodak. To je sigurno puno bolja opcija za Dinamo nego da igraju bez nekakve špice kao što su igrali prvu utakmicu protiv Villareala. Iako tamo nije izgledalo loše, ali jednostavno ne možeš igrati bez špice isto kao i sa špicom. S druge strane imamo drugog najboljeg argentinskog strelca u Europi, odnosno najboljeg nakon Lea Messija, mladog Mjereza, senzacije ovosezonske HNL lige. On je netko kome motiv nikad ne fali, uvijek svići na 100% i za njega jednostavno ne postoji izgubljeni duel. U tim segmentima jako liči na Marija Mandžukića. Mislim da je to bilo protiv Istre, išao jedan dribling, izgubio je loptu, već mu je protivnički igrač otišao na 5 metara od njega, Mjerez se okrenuo, okrenuo je prema njemu i za jedno 10-15 metara mu je uzeo loptu. Isto vrijedi i za duele, uvijek će ići do kraja. Ići će na svaku loptu, pa taman da nema šanse da je osvoji jednu od tih koje nema šanse da osvoji, će i osvojiti. Naravno, ponekad zna rezultirati prekršajem, a često je njega faulira i često je prenaglasi te prekršaje, ali to je takav južnoamerički stil igre, imamo puno primjera da južnoamerikanci prenaglašavaju prekršaje. Pa nam spominjati imena, vjerujem da znate na koje igrače mislim. Jer je trenutno definitivno u boljoj formi, što potvrđuje to da je najbolji strelac lige. To kako on udara glavom, to je strašno iz svih pozicija, sa svim dijelovima glave. Kako god mu lopta doleti, on će zahvatiti i ima šanse za gol. U tom segmentu igre vidim da je Osijek trenutno u prednosti, jer Petković mora paziti šta radi upravo zbog tog ramena, dok Mjerez nikad ne pazi šta radi, gleda samo loptu, krade loptu, grize. On 90 minuta grize protivničku obranu, to je vjerujem jako iritantno, pa ih jednom dva put na utakmici i uhvati na spavanju. Također ono što je vrlo bitno, Mjerez zna vrlo često u zadnje vrijeme pretvoriti neke šanse koje nemaju previše izgleda da završe u golu u pogodak, pogotovo ona recimo glavom protiv Hajduka. Zna to je Petković, ali kažem on nije u takvoj formi. I upravo zato jer će biti malo šansi, a Mjerez je trenutno bolji u realizaciji tih šansi, pogotovo onih koje ne izgledaju kao šanse. Zato Osijek ima malo prednost u napadu. No naravno na drugoj strani Livaković, najbolji hrvatski golman, jedan od najboljih golmana Europe, koji ima samo dvije mane, ostalo je sve na najvišoj razini. Prvo istrčavanja, to smo vidjeli u prošlom srazu u gradskom vrtu, kad je Jurčević nabacio iz kornera, odnosno da vam budem precizniji, gađao je gol. To je potvrđeno, on je gađao gol iz te situacije. Livaković je loše naravno otišao van na tu loptu, to svi znaju da Livaković ima dosta problema sa izlascima na loptu. Čaper se pojavio na drugoj vratnici i to je bilo 2-0 kraj priče. Drugi problem, puno manji su Livakovićeva ispucavanja, često kad momčadi pritisnu Dinamo, Livakoviću mora ići lopta, a onda Livaković napuca tu loptu dosta daleko i to zna biti često jako neprecizno. No to su neke sitnije stvari, ja još uvijek dijela od najboljih svjetskih golmana,
ali on je jednostavno na takvoj razini da još takvih stvari možete naći, mislim da bi i dalje bio broj 1 u HNL-u i hrvatskoj reprezentaciji. To se tiče veznog reda, tu je Dinamo sigurno jači. Isto vrijedi i za krilne napadače. Obrane Dinamo po kvaliteti jači, ali Osijek je čvršći. Osijek je taj koji izgleda puno organizirani obrani i koji u ostalom prima manje golova. Bekovi u jednoj i drugoj momčadi znaju biti onako. I dobri, recimo Igor Silva je prošlo cijelu sezonu radio briljantno, ove sezone ima očito neki drugi problem van terena koji ne može riješiti i nešto ga blokira. Dinamo ima fantastično Guardiolo na lijevoj strani, Paristovski desno zna odigrati jako dobro, a zna i loše odigrati. I tako, svega tu ima. Naravno, Dinamo ima prije svega još jednu veliku prednost, kreativca kao što je Majer, kao što je Benušec, dok Osijek nema pravog kreativca, tu je Klein Hešler, ali on nije čista desetka, on je više osmica. Sastave ne znam imali potrebe predviđati, čuli ste koga nema. Jelica je rekao da će ići slično kao i protiv Hajduka. Jedina mi je zapravo dilema kod Osijeka, hoće li to biti sustav 3-5-2 ili će to biti sustav sa 4 u zadnjoj liniji, s obzirom na probleme na stoperskoj poziciji, da nisam napomenuo. Lončar je tu još načet, još čini mi se Istre i prošli puta je bio dosta nespreman, moraju ući u igru, ne znam kakvo je njegovo stanje, poznavajući Lončar, on će sigurno htjeti to igrati, sigurno će imati motiva i stisnut će on zube za Osijek, nije to njegov problem. On je stvarno takav tip igrača, ali stvarno pitanje koliko on fizički to i može izdržati. I koliko on fizički spreman za to sve. Ako je spreman, ne vidim razloga zašto Osijek ne bi igrao 3-5-2 sa Lončarom, Škorićem i Čeberkom u zadnjoj liniji. Bočka je bi logično bio lijevo, Žaper koji je neizostavan u srednjoj liniji. S njima vjerojatno još Klein Hešler, moguće Josip Vuković, tu su još i Pilj i Lopa. I sad u napadu, hoće li Mjerez i Santini startati ili će Mjerez i Bohar startati, također jedna dilema. Sigurno da su to dvije različite situacije u kojem će Dinamo obrada onda biti na dva različita testa. Dakle, dok imaš Mjerez i Santinija moraš biti koncentriran cijelo vrijeme, a Bohar je više krilni igrač, on će ti tražiti dubinu i zapravo možda i više osloboditi prostora Mjerezu. Vidjet ćemo na šta će se Bijelica odlučiti, teško mi to sad reći. Dok bi Dinamov sastav trebao biti sličan ili čak isti, kao i onaj koji strčao na teren protiv Villareala. Eventualno Franjić može upasti u prvi sastav umjesto Jakića, ostalo nekako mislim da će biti isto. To je ukratko to kako nas utakmica očekuje, očekuje nas tvrda utakmica sa malo šansi, napadači općenito će morati biti raspoloženi. Možda je najveća utakmica u HNL-u u zadnjih 5-10 godina, ne znam koliko. Ako bi Dinamo pobjedio ide na plus 5 od Osijeka, ima utakmicu manje, dakle nekih plus 7 prosječno, ali ajmo reći plus 8 možda. Ako opet to ne možemo znati. Ako bi Osijek pobjedio ide na plus 1 od Dinama i na utakmicu više. Ako je remis sve ostaje tako kako sada jest. Ja često volim reći da derbi donose 6 bodova, odnosno derbi vrijede 6 bodova, a obične utakmice 3 boda, ali običnih utakmica više i prvenstvo se dobiva na običnim utakmicama. Teško da će se danas znati tko će biti prvak. To se danas može usmjeriti ili dodatno zakomplicirati. Danas se rastuživali u ovom videu, ako jeste ostavite like, pretplatite se na kanal ako još niste, imate Discord, Instagram u opisu, a mi se vidimo neki sljedeći puta. Vi ste na kanalu Loptar 403, mjesto na kojem je lopta okrugla. Do sljedećeg videa, lijep pozdrav!